Doći Bjelovar. Ja volim kad me komadi ljube, a vi ste opaki komad. Evo. Evo ja koristim ovom priliku da se zahvalim i našem gradonačelniku Ivanu Ožegoviću. Nije bilo lako ovih prošlih dvije godine. Prošle godine smo ipak nešto uspjeli, pretprošle nažalost nije se moglo radi mjera. Radujemo se ponovo da ćemo ujahati ovaj naš grad u punom sastavu i da ćemo našim gledateljima, a već smo izračunali da po broju stanovnika na cijeloj zemaljskoj kugli Bjelovar ima najviše kazališne publike, puno više nego drugi gradovi koji imaju puno duže tradicije i veće, ovdje mislim na Dubrovnik i na Split. Tako da u našem malom gradu ima jako puno zainteresiranih ljudi za predstave. Ovo iza nas je kućica na kojoj će se prodati prva karta za nekoliko trenutaka i to će značiti otvaranje. To je kao kad na dubrovačkim ljetnim igrama knez kaže glumcima neka uđu. Tako će se to danas dogoditi. Za nekoliko dana očekuje nas ispiti prva predstava, dakle 29. Često ćemo otvoriti sa predstavu koja je dobitnica nagrade Hrvatskog glumišta za najbolju predstavu, HNK Varaždin, u režiji Krešimira Dolinčića. Da vam sad ne nabrajam sve predstave, njih imate sve na onim čestitkama koje ste dobili od nas. I eto, neka igre počinu, a ovoga, ja sam sad tu na raspolaganju i gradonačelnik i naš kolega Ožegović koji je skroman jako pa se onda iza. Ako imate bilo kakvih pitanja, mi smo na raspolaganju. Situacija. Nažalost, nema toliko nagrada da bi mi 12 predstava doveli da su sve one nagrađene. Ali one koje nisu nagrađene, ja garantiram svojim brkom da će one biti jako, jako zanimljive. Mislim, stvarno sve je odabir zahvaljujući našem selektoru i ovogodišnjem, a to je isto Ivan Ožegović koji... Ivane, dođe momentu pod kamerom da vide, evo, to je gospodin koji je ove godine najveći broj predstava selektirao, ove druge su bile moje diskrecijsko pravo kao direktora da upadnu i nekvalitetne predstave, ali preko veze, ako ja poznam nekog glumca ili mi je slučajno kum, kao na primjer Vedra Mlikota, znači, niti je njegova gluma na nivou, niti su te predstave koje vodi Ecija Ojderić, kazalište Morozova, zaslužile da dođu, ali kompjuterskom greškom, evo, oni su došli, pa će i oni biti dio našeg festivala, a za sve ovo drugo kvalitetno i normalno, kako bok zapovjeda, je zaslužen gospodin Ožegović. I ovaj, tako da, evo, znači, išlo je malo po kriteriju krvi i tla, malo preko rođačkih linija, a malo i po kvaliteti, kako je običaj kod nas u Hrvatskoj da se radi. Konačno imati Bokfest pod normalnim uvjetima. Ja se zahvaljujem Goranu, zahvaljujem se Ivanu Ožegoviću što su nam ove godine baš u sklopu svega ovoga napravili jedan i drugačiji i bogatiji i vidjet ćete sadržajno kvalitetniji Bokfest i ja vjerujem da se upravo zbog toga Bokfest na velika vrata pod normalnim okolnostima vraća u Bjelovar. Na dva dijela razlomiti, to se da spojiti kasnije u kamerama i na digitalnim snimačima. Vi to znate, sigurno svi imate montažere iza sebe, velike montažne kuće, strojeve i tako da, prvo tools. Tako da mi ćemo sad ispričati jedan dio, a onda nam dolazi naš ovogodišnji kum, jedan dramski umjetnik koji je izrađen, koji će prodati prvu kartu i još će vas zabljesnuti nekim drugim svojim vještinama. Nemojte tako nakon ovog otići.
Naša gradonačelnica čeka još neke obaveze, pa idemo mi ovaj dio. Ovaj, pa ćemo onda se prebaciti na slobodnu aktivnost. Nemojte otići, ovo to je ukratko. Jel može tako? Ja vas ne lažem, ja vam ne volim druge festivale, ali Bok obožavam i ovo je stvari jedni festival na koji dođem punog srca i sretan i svake godine se osjećam kao doma. I sad mi je žao, zadnje dvije godine nisam prisustvovao zbog poslovnih obaveza, ni danas ne budem dugo, ali mi je nevjerojatno drago ponovno doći u Bjelovar jer mi je prekrasan grad, im ste vi divni ljudi, im je ovo fakat najbolji festival na svijetu. Hvala Gogi, hvala Ivanu. Eto ovu nedjelju. Sama je uvijek show. Da, sama uvijek show u nedjelju, ali hvala Bogu imam najbolju mentoricu na svijetu jer da nemam nje ispog u prvoj u kojoj se ne ispada. Odlično, samo naprijed.